Ovdje je prije par dana obranjen Vukovar. Vi ste u ponedjeljak, kad je to bilo, bili ovdje na položaju i zaustavili ste negdje oko 40-50 tenkova. Od 40 do 50, sad ne može se znati točna brojka, ali ispod 40 tenkova nije bilo. Čime, kako? Pa sa ručnim bacačima, zoljama i sa strelom. Ujutro 16. listopada rafal srpskog agresora pokosio je zapovjednika obrane Borova naselja Blagu Zadru. Junak Trpinjske ceste postao je simbolom otpora tmurne vukovarske tragedije 1991. Zadru je bio neustrašiv ratnik, ideal zapovjednika. Premda nije bio vojno školovan, na mjestu zapovjednika treće bojne pokazao se dobrim organizatorom obrane. Točno je predvidio da će četnici u sivomaslinastim uniformama pokušati ući u Borovo naselje preko Trpinjske ceste, stoga je tamo organizirao obranu. Nazvao je zapovjednika Jugoslavenske armije u Vukovaru i rekao mu: od danas, dok sam ja živ, više ni jedan vaš vojnik neće proći Trpinjskom cestom. Kada je poginuo, privremeno je pokopan na katoličkom groblju nedaleko bolnice, a padom Vukovara četnici su njegovo tijelo iskopali i prebacili ga u skupnu grobnicu. Zadrini sinovi su se u studenom uspjeli u proboju izvući iz razorenoga grada, ali je najstariji sin Robert 1992. zarobljen na Kupresu i kasnije pogubljen. Nakon mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, tijelo Blage Zadre identificirano i pokopano na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata u aleji hrvatskih branitelja u Vukovaru na samu godišnjicu pogibije 16. listopada 1998. Blago Zadro posmrtno je odlikovan ordenom Reda kneza Domagoja i promoviran u čin general bojnika. Kasnije i najviša školska ustanova Hrvatske vojske, zapovjedna stožerna škola, dobila ime Blage Zadre.